Trenutno se nalazimo u luksurnoj novogradnji na Jordanovcu. Ova zgrada ima 3 stambene jedinice. Konkretno ovaj stan ima 3 spavaće sobe, 2 kupaone, WC i prekrasnu terasu. Posebnosti ove nekretnine su velike staklene stijene, aluminij stolarija, dizalice topline za grijanje, podno grijanje po cijelom stanu, također direktni pristup iz garaže liftom u stan. Velika terasa će svaku jutarnju kavu budućem vlasniku učiniti jedinstvenom.